Lijepi pozdrav svima i dobrodošli još jedan put na moj YouTube kanal. Evo, ovog puta krećem kraj dvije kutije u kojima se nalaze posebni zvučnici, za mene posebni, kasnije ću vam objasniti zašto, odnosno u jednoj kutiji se nalaze zvučnici, a u drugoj se nalaze stalci. Dakle, riječ je o kompaktnim dvosistemskim zvučnicima, konkretno o novim Sonus Faber Guarneri zvučnicima iz Omaž serije. Riječ je o petoj generaciji, najnovijoj koja je tek sad došla na tržište i pripadajućim stalcima. Moram priznati da sam prilično uzbuđen jer za Omaž seriju, pogotovo za Guarneri, me vežu jako lijepa sjećanja. Kad god sam imao priliku slušati Guarneri u bilo kojoj dosadašnjoj varijanti, uvijek sam imao pozitivna iskustva. I zvučnici su jednostavno svaki put radili jako dobro i bio sam oduševljen. Nadam se da i ovog puta oduševljenje, odnosno zadovoljstvo, neće izostati, no o tom potom, to ćemo tek vidjeti kad dođe na red kritično slušanje i testiranje. Za sada ovaj video je video raspakiravanja, takozvani unboxing video. Dakle, u jednoj kutiji su stalci i tu kutiju ću prvo raspakirati kako bi ih složio i pripremio za montažu zvučnika na same stalke. Neću više puno pričati, posla ima, dvije kutije su tu, pokazat ću vam kako ide montaža, fiksno se zvučnici stavljaju, montiraju na same stalke, bit će tu kasnije riječi i o smještaju i o ovoga spajanju na prateću elektroniku. Više o tehničkim karakteristikama i o zvuku, naravno bit će u nadolazećoj recenziji kad se zvučnici malo usviraju. Za sada pogledajmo kakve se ljepotice, talijanske ljepotice, nalaze u ovim kutijama. Dakle, kao što vidimo, ima dosta tih dijelova stalaka i odnosno ima tu dosta posla. Stvar bi trebala biti prema uputstvima prilično jednostavna, međutim ipak treba pridodati dovoljno posebnu pažnju i polako to sve složiti kako spada, da to bude čvrsto, rigidno, ipak će na to doći ovoga zvučnici koji isto nisu zanemarive težine. Evo, ovo što ću mi sad za prvu ruku napravio, čisto skino najlon da vidimo kako to izgleda. Naime, osnovna struktura je ovoga, prilično lagana, nije toliko teška, riječ je dole o aluminijskoj bazi, međutim ovaj donji dio, odnosno ovaj središnji dio je izrađen od karbona, jasno ima tu i čeličnih dijelova. Ono što se dole trenutno nalazi, to je, na to će doći zvučnik. I taj dio je obložen kožom, poslije ćete to vidjeti u detaljima. Evo sad za sada, samo malo da to još otkrijem, da vidite kako to izgleda. I ono što će sada uslijediti je montaža ovih metalnih dijelova koji u stvari čine bazu na koju će onda doći šiljci i sve ostalo. Pa evo, krenemo na posao. Dakle, kao što vidimo, ono što smo ranije izvadili iz kutije, za svaki stalak nalazi se pripadajući set šiljaka i šarafa, odnosno vijaka. Tu je i pripadajući imbus ključ, te
ovoga podloške da ne bi oštetili parket, da šilci ne bi kasnije oštetili parket. To je to što se tiče prvog stavka. Na ovaj središnji dio montirana je baza, na bazu su ovoga montirani šiljci, kasnije će se fino podešavati, nivelirati da bude sve to čvrsto. Dakle, nakon ovih stavaka na red su došli zvučnici, odnosno došli smo do onog, ja bih rekao, zanimljivijih dijela unboxinga, raspekiravanja. Naime, ja jedva čekam vidjeti kako izgledaju, nadam se i vi, novi Guarneri zvučnici, ovi su u takozvanom grafit finišu koji je meni najljepši od sva tri koje se nude. Naime, uz grafit tu je još i Red Violin, tradicionalni crveni finiš, drveni finiš. Međutim, i tu je još dodatni Banger. Meni ovaj grafit izgleda nekak najbolje, uz dizajn i cijelu ovu modernu priču koja se vrti oko Guarnerija. Tako da, evo ga. Idemo zavjeriti sve unutra. Evo, prvi zvučnik je montiran na pripadajući stalak i prije nego što ga otkrijemo, da vidimo kako izgleda, samo bih napomenuo da montaža je izuzetno jednostavna, sve o čemu trebate voditi računa je ovaj komad folije, koje, pripadajuće folije koje dolazi na gornju bazu stalka. Naime, riječ je o samoljepivoj foliji koja dolazi na bazu, skine se gornji dio i kad nalegne zvučnik on se zalijepi. Naime, donja strana zvučnika je također od satena i kako ne bi bilo trenja između dva ista materijala, napravljena ova specijalna folija. Dakle, nakon što je folija stavljena, zvučnik se samo nasloni, odnosno spusti da nalježe na 4 pina koja se nalaze na gornjoj strani baze stalka. I to bi bila cijela mudrost. Zvučnik vrlo čvrsto stoji na tom stalku, težina tu igra također važnu ulogu. Nema nikakvog mrdanja, nema nikakvog pomaka i to ovoga vrlo stabilno izgleda. Pa sad, ajmo vidjeti kako izgleda ovaj Guarneri u grafit finišu. Wow! Ne mogu ništa drugo reći nego izraziti ovoga oduševljenje izgledom.
još je preostala samo jedna stvar, a to je montaža pripadajućih grilova, odnosno zaštitnih mrežica. U slučaju Sonus Fabera riječ je o legendarnim strunama, dakle nije riječ o klasičnoj mrežici kako smo naviknuti vidjeti kod zvučnika. Po svemu sudeći ni to ne bi trebao biti neki poseban problem. Sve je to lijepo zamotano. Evo sad ćemo vidjeti kako bi to išlo. To je taj štih zaštitni znak na neki način ovoga Sonus Fabera. Naime, te treba nategnuti malo i evo ga, to je to. Sad je to kompletna priča i ovime ja završavam ovaj unboxing video, posla imam još oko drugog zvučnika, nakon toga će slijediti smještaj u prostor, spajanje na elektroniku, moje iskustvo govori da sam dobro opremljen, barem po pitanju snage pojačala, jer Sonus Faberi su gladne struje, to nije nikakva tajna. Tako da mislim da bi moja elektronika prateća, pogotovo pojačalo sa 2x350 W na 8 ohma, trebali biti dobri partneri i da bi trebali izvući iz njih ono najbolje i pokazati što mogu. Dakle, bit će malo igranja u prostoru, smještajem i onda nakon toga kreće usviravanje i kritičko slušanje. Naravno, svoje zvučne impresije podijelit ću s vama. A do te prilike sve vas lijepo pozdravljam i hvala vam na gledanju.